Dobar večer, poštovani gledatelji, pratite Sedmicu, emisiju u kojoj donosimo pregled najaktualnijih zbivanja ovog tjedna. Evo što izdvajamo. Butković obišao omiški tunel i luku, zadovoljan on, zadovoljni Omišani. Solinjani obilježili dan osoba s Downovim sindromom. Ministar mora, prometa i infrastrukture Oleg Butković u Omišu je obišao radove na izgradnji dvaju bitnih infrastrukturnih projekata, izgradnju dijela obilaznice Omiš te uređenje Luke Omiš. Ministar mora, prometa i infrastrukture Oleg Butković obišao je radove u sklopu projekta izgradnje dijela obilaznice Omiša i spajanja mosta preko Cetine. Tom prilikom ministar je istaknuo kako je Omiška obilaznica jedan od najvećih infrastrukturnih projekata u Splitsko-dalmatinskoj županiji, ukupne vrijednosti oko 180 milijuna kuna. Mi smo prošle godine bili na probijanju ovdje tunela, a danas ćemo pogledati, budući da je počelo spajanje mosta preko Cetine, kako radovi idu. Prethodno smo odradili i jedan radni sastanak, kratki. Ono što znamo u ovom trenutku, da ovaj projekt čija je ukupna vrijednost negdje oko 180 milijuna kuna, ide svome kraju i negdje do kraja ove godine bi trebalo doći do spajanja mosta, a negdje u drugom ili trećem, najkasnije trećem mjestu sljedeće godine završit će se cijela ova dionica, čija je duljina oko 3,5 km. I ono što znamo, budući da cijeli projekt multimodalne platforme, čiji je ova dionica dio, je projekt koji će biti financiran i u sljedećoj financijskoj perspektivi Europske unije. To je jedan od cestovnih projekata koji će sigurno biti financiran, što znamo i što smo u dogovoru sa Europskom komisijom, pa bi onda slijedom toga do kraja godine izišao natječaj i za nastavak ove ceste prema Splitu, točnije prema Dugom Ratu, tako da mi fazno ćemo kompletno izraditi ovu cijelu dionicu od, znači, koja ide od Omiša ili dolj, prema Splitu, odnosno Solinu, očekujemo ne do 2025. godine, što ćemo sve financirati iz bespovratnih sredstava. Prije svega zahvaljujem gospodinu ministru, zahvaljujem direktoru Hrvatskih cesta, izvođaču, projektantu, gradonačelniku, svima, jer uistinu projekt ide jako dobro. Ministar je rekao na samom početku da smo imali kratki sastanak prije ovog ovdje obilaska, pa me razveselio zaista informacijom i on i direktor Hrvatskih cesta gospodin Škorić da će već do konca ove godine biti raspisan natječaj i za fazu od Omiša do Dugog Rata, a s one tamo druge strane već je raspisan natječaj za rampu Mravince TTS, što me jako veseli i na neki način u ovoj dinamici poslova se zaista stvar odvija kako treba da bi do konca 25. bilo u cijelosti gotova ova toliko iščekivana prometnica. Unatoč svim problemima od pandemije do sada aktualnog rata, investicije Hrvatskih cesta napreduju, istaknuo je Josip Škorić, predsjednik uprave Hrvatskih cesta. Znači, tu je dionica koju sad radimo je negdje 1,1 km. Radi se o izgradnji dva tunela i mosta preko rijeke Cetine. Vrijednost radova je negdje oko 180 milijuna kuna, nešto manje. I mislim da do kraja godine ćemo izvršiti spajanje mosta i, kako je rekao ministar, tijekom sljedeće godine, negdje u prvoj polovici sljedeće godine ćemo završiti vjerojatno sa kompletnom investicijom. Nama još nakon izgradnje ovog dijela ostaje opremanje tunela i naravno ono što hoćemo do kraja godine to je nastavak radova prema Dugom Ratu. Radi se o izuzetno bitnom projektu, ne samo za grad Omiš, nego i za cijelu županiju. Ovaj tunel rasteretit će promet i ublažiti gužve, istaknuo je Ivo Tomasović, gradonačelnik grada Omiša. Ovaj dva izuzetno važna projekta za grad Omiš, evo čuli smo, ne samo za grad Omiš, nego i županiju, idu predviđeno dinamikom. Sigurno da će završetak ovog dijela, ovog projekta, dakle obilaznice Omiša, pomoći u rasterećenju ovih gužvi kojima smo svjedoci toko ljeta i evo, veselimo se da sve ide po planu i da nema nikakvih problema i da očekujemo, znači, do kraja godine završetak samih radova i u prvom kvartalu iduće godine da se samim opremanjem i postavljanjem signalizacije da se prometnica pusti u funkciju. Nakon tunela ministar je obišao i radove na izgradnji Luke Omiš. Nalazimo se ovdje u luci gdje je trenutno
u provedbi jedan od najvećih projekata danas u lučku infrastrukturu, to je rekonstrukcija i dogradnja luke Omiš, čija je ukupna vrijednost oko 90 milijuna kuna, a bespovratnih sredstava je 51, što smo naravno omogućili kroz ovu financijsku perspektivu. I prošli tjedan smo otvorili luku Koločep, pa onda nakon toga luku Tkon. To su sve projekti koji su ugovoreni u ovoj financijskoj perspektivi i završeni. I to je ono što ja zovem renesansom na hrvatskoj obali, budući da se trenutno provode projekti u svim hrvatskim obalnim županijama u ukupnoj vrijednosti oko 2 milijarde kuna. Dakle, pored ovog najvećeg projekta lučkog na Jadranu, Splitsko-dalmatinska županija, zahvaljujući našoj županijskoj lučkoj upravi, u ovoj godini će otvoriti još dvije luke u Kaštel Starom, isto vrijednost projekta preko 50 milijuna kuna, u Sućurju na Hvaru gotovo 28 milijuna kuna, ali već smo pokrenuli luku u Milni, ove godine ćemo još pokrenuti luku u Bolu, veliku zaista 75 milijuna kuna ako se ne varam, luka u Bolu i naravno u Krilu Jesenice, također će ove godine do konca godine biti pokrenuta izgradnja luke, uz luke koje je naša županijska lučka uprava radila, ne bi mogli raditi da nije uistinu velike potpore i ministarstva i državnog tajnika Bilavera, ministra Butkovića, jer čuli ste, evo i u ovom projektu oni sudjeluju sa 51 milijun kuna i tako više manje svakom od ovih projekata proporcionalno sudjeluje nam i resorno ministarstvo, zahvaljujući našoj kandidaturi i viziji razvoja luka na području Splitsko-dalmatinske županije. Uređenje luke Omiš projekt je vrijedan 87 milijuna kuna, a reprezentativna gradska luka nastaće na novouređenom dijelu obale od kraja Fošala do puta Skalica. Dakle, grad Omiš će dobiti jednu sasvim novu vizuru, puno će ljepše izgledati. Dakle, znamo svi da je Omiš jedan od rijetkih gradova na obali koji praktički nema neku rivu ni luku kao što i neki drugi imaju uređeno. Dakle, ovim projektom se iznimno poboljšava vizura, ne samo vizura, nego ćemo otvoriti mogućnosti brojnim brodarima s područja grada Omiša za dodatne poslove tijekom turističke sezone, ali i otvorit ćemo ovu liniju koju smo spominjali prema Braču, a isto tako postoje interesi prije brodara koji voze linije prema Braču i prema drugim otocima, da se Omiš danas sutra kad se sve završi poveže i sa drugim otocima na putu recimo prema Dubrovniku, Mljetu i ostalim otočkim mjestima i priobalnim mjestima. Vrijednost projekta je 91 milijun kuna, do sada je luka u Kaštelima koja je upravo pri završetku sa 50 milijuna kuna bila pojedinačno najveći projekt lučke uprave. U ovom trenutku lučka uprava završava i započinje u nekim lukama ukupno 13 investicija dogradnje, sanacije, rekonstrukcije luka otvorenih za javni promet. Ukupna vrijednost tih projekata je preko 250 milijuna kuna, a do kraja godine imamo u pripremi tri nova projekta, vrijednosti gotovo 200 milijuna kuna, to je novo katamaransko pristanište u Stomorskoj i nove luke u Bolu i u Krilu Jesenice. Butković je radove na dva gradilišta obišao u pratnji državnog tajnika Tomislava Mihotića, župana Splitsko-dalmatinske županije Blaženka Bobana, gradonačelnika Omiša Ive Tomasovića i predsjednika uprave Hrvatskih cesta Josipa Škorića. Treći mjesec da grad Solin funkcionira bez proračuna. Ukoliko se do konca ovog mjeseca najvažniji dokument grada ne izglasa, Solinjani će na prijevremene izbore. Kako doznajemo, u tijeku su dogovori između gradonačelnika Solina Dalibora Ninčevića i vladajuće koalicije u Gradskom vijeću Solina oko proračuna za 2022. godinu, pa bi najvažniji dokument grada uskoro mogao biti izglasan. To znači da bi grad napokon prodisao, a investicije bi se napokon pokrenule. Gospodin gradonačelnik mora do 26. donijeti prijedlog proračuna Gradskom vijeću na uvid, koje će ga zatim staviti na sjednicu. Mi već od početka prvog mjeseca šaljemo dopise i tražimo gospodina gradonačelnika jedan sastanak gdje ćemo mu predložiti naše ideje, prijedloge i programska rješenja koja bi voljeli vidjeti u novom proračunu. Uspjeli smo zapravo dobiti pozitivan odgovor prije nekih otprilike mjesec dana, gdje je gospodin gradonačelnik rekao da je spreman zapravo
sjeti s nama i prihvatiti naše predloge, točnije razmotriti pa prihvatiti ako se slaže s njima, i sada smo trenutno u tom procesu pa ćemo vidjeti što će do kraja mjeseca biti. Andabak vjeruje da će novi prijedlog proračuna biti puno otvoreniji, progresivniji te gospodarstvu usmjereniji. Proračun prvo mora biti otvoren, znači da vijećnici gradskog vijeća imaju uvid u svaku stavku. To su novci poreznih obveznika, to su novci građana grada Solina, i mislim da je iznimno bitno da mi imamo uvid, jer ipak mi predstavljamo zapravo te građane koji su nas birali, i to je naša odgovornost, to je prva stvar. Druga stvar, željeli bi vidjeti proračun kao progresivan, da je usmjeren u nekakav gospodarski razvoj u gospodarskom smislu, pogotovo u ovim teškim vremenima. I još će biti teža po svemu sudeći zbog cijene energenata i zbog situacije u Ukrajini i ruske agresije. Mislim da trebamo iznaći modele kako bi punili gradsku blagajnu. Moramo biti jako oprezni. Naši prijedlozi koje smo poslali, koji su trenutno na razmatranju, jednim dijelom su išli u tom smjeru, a drugi dio što nam je iznimno bitan je da znači omogućimo nekakav adekvatan prostor, adekvatne stvari za mlade. Pazite se, ovdje nije ipak ono što kažu, jedan od najmlađih gradova u Hrvatskoj, i sigurno to nosi nekakve odgovornosti i potrebe samih građana. Na pitanje što ukoliko prijedlog proračuna ne prođe, Andabak odgovara. Mi se novih izbora ne bojimo. Mislim da smo do sad pokazali kako nismo spremni na nekakve kompromise gdje ćemo ići kontra struke i gdje ćemo zapravo podilaziti nekakvim političkim prepucavanjima ili političkim uvjetovanjima. Na to sigurno nećemo pristati. Ovi amandmani, tj. Prijedlozi koje smo predložili, su išli upravo u tom smjeru, znači da ne budu takvi. Ako znači se proračun ne izglasa, mi smo spremni na nove izbore, s tim nemamo problema. Andabak se ovom prilikom osvrnuo i na javnu ustanovu u kulturi Zvonimir Solin, koja od 1. siječnja funkcionira bez ravnatelja. A upravo na sljedećoj sjednici gradskog vijeća bi se trebala naći i točka o imenovanju novog VD ravnatelja. Upravno vijeće Doma kulture je već krajem 12. mjeseca predložilo gospodina Matijevića kao VD-a. On je pristao na tu ulogu upravo zbog situacije u kojoj se našao Dom kulture, kako bivšem ravnatelju nije produžen novi ugovor od 4 godine, jer se nismo slagali sa njegovim programom koji se zapravo ponavljao nekoliko godina za redom, nije bio progresivan, nismo vidjeli nekakav napredak. Sa gospodinom Matijevićem smo u kontaktu, on unutar ova 3 mjeseca u skladu sa svojim ovlastima izvrsno vodi Dom kulture, i smatra da nema razloga da se gospodin Matijević ne potvrdi kao VD do sljedećeg natječaja. U ovom kratkom periodu, to mora naglasiti, gospodin Matijević je uspio pokrenuti nekoliko značajnih akcija gdje je digao zapravo Dom kulture na jednu znanstvenu razinu, što do sad nije bilo tako. Osim toga, upozorio me na neke stvari poput recimo makete, zapravo radne verzije spomenika Trpimiru, koji ću upravo danas poslati na prijedlog Odboru za trgove i ulice, koji je nadležan za postavljanje spomenika, pa ćemo i nadam se uskoro u budućnosti, u kratkoj budućnosti, podigni spomenik Trpimiru koji je zapravo značajan za ovaj prostor, ali za šire. Bez obzira tko bio na čelu javne ustanove, Solinsko kulturno ljeto ide dalje, a za njegovu organizaciju je, tvrdi Andabak, dovoljno vremena. Splitski studenti proteklog su se tjedna predstavili mogućim budućim poslodavcima u kratkim intervjuima za posao u trajanju od 5 do 8 minuta u sklopu Dana karijera Splitskog sveučilišta. Susret studenata i poslodavaca koji je održan u Spinit inkubator na Spinutu organizirali su Sveučilišni ured za upravljanje karijerama, Odjel za stručne studije te Splitski studentski centar. Ovo je idealno mjesto za studente da se predstave poslodavcima, a poslodavcima da na brz i jednostavan način odaberu najbolje kandidate za buduća zaposlenja, poručili su organizatori. Ja bih rekao da je ovo jedan krasan spoj poslodavaca koji su i ujedno i nastavne baze našeg sveučilišta i studenata, spoj u dogovaranju budućih poslova, poslova za vrijeme studiranja i jasno i mogućnost obavljanja prakse. Iz ovog ovdje šušura i brojnih odazvanih poslodavaca, nastavnih baza i studenata
Vidi se da je ova aktivnost postigla svoj uspjeh i vjerujemo da će rezultirati obostranim zadovoljstvom. Zadovoljstvom studenata što će pronaći potencijalne buduće poslodavce, a i poslodavaca jer će dobiti, vjerujem, kvalitetne buduće zaposlenike. Ovaj današnji skup je predviđen prvenstveno za područje društvenih i humanističkih znanosti, tako da je onda i profil takvih poslodavaca prilagođen takvim studentima. Naravno, organiziraju se i drugi vidovi ovih karijera poslova, gdje se onda predstavljaju neke druge tvrtke, ali danas je fokus bačen na društvene i humanističke znanosti. Studenti su imali priliku na danima karijera pronaći potencijalni posao te dogovoriti praksu, a u prijavama su se morali odlučiti između kategorija trgovine, turizma, marketinga te financija. Imala sam dosta dva razgovora, stvarno su predobri, ljudi su baš prijatni i stvarno mi je drago da sam iskoristila ovu priliku uopće. Najviše me zanimalo kako je, samo da vidim uopće kako sve to izgleda. Jednostavno, došla sam radi iskustva i radi promocije same sebe. Mislim da su dobri uvjeti rada, s obzirom na ova neka neizvjesna vremena u kojima živimo. Trgovina je malo sigurnija od turizma, tako da to je to. Poslodavci su studentima predstavljali poslove kojima se bave, kao i prakse koje nude. Pa pitali smo ih za sadašnje nekakvo radno iskustvo, ako ga imaju, najčešće mi smo zapravo odjel ugostiteljstva i turizma, najčešće nam je nekako bitno kakva je to osoba u kontaktu s drugima, jer je kod nas naravno gost uvijek u pravu i onda nam je najbitnije kako osoba koju zapošljavamo komunicira s gostima i na koji način rješava nekakve potencijalne krizne situacije. Pa zanima ih naravno uvjeti rada, koji su to radna mjesta koja trenutno tražimo, koji je to radni obim, znači je li to samo za sezonu, postoji li mogućnost ostanka i dalje, imaju li nekakve mogućnosti za nadoknade studentskog rada, stručne prakse i slično. Priliku za predstaviti svoje projekte studentima imala je i Splitsko-dalmatinska županija, no ovoga puta ne u ulozi poslodavca. Je, dobar smo poslodavac što se tiče zapošljavanja, ali ovdje smo više u prezentaciji naših programa koje mi imamo kao županija, a koji mogu danas sutra dobro doći potencijalnim poduzetnicima koji će izići sa ovih stručnih studija, koji će doći u situaciju da kreiraju svoj privatni biznis. Mi tu imamo programe poticanja startupova kroz program poduzetnika početnika, gdje financiramo poduzetnike početnike sa bespovratnim sredstvima od 20 do 50 tisuća kuna. Isto tako imamo jedan program istraživanja razvoja i primjene inovacija gdje potencijalni poduzetnici početnici u suradnji sa istraživačkom institucijom ili sa stručnim studijom pripremaju nekakav svoj program ili projekt ili inovaciju i tu ih sufinanciramo po 50 tisuća kuna kao startupove. Nužno je da oni imaju sebe prijavljenu u tom obrtu ili firmi i na taj način ćemo njim pružiti nekakve informacije kako da najlakše dođu do tih bespovratnih sredstava. Kako bi studentima omogućili što bolje predstavljanje poslodavcima, u prostorima Spinit inkubatora održane su i dvije radionice o pripremi životopisa te usmenog predstavljanja poslodavcima. Na inicijativu solinske udruge Moje dijete u Solinu je obilježen svjetski dan osoba s Down sindromom. 21. ožujka. Svjetski dan osoba s Downovim sindromom obilježio se i u gradu Solinu, i to na inicijativu solinske udruge Moje dijete. Sunčano vrijeme, lokacija Malog Glorijeta privukli su Solinjane na ugodno druženje u centru grada s ciljem isticanja potreba osoba s Downovim sindromom. Mislim da je to korisno za osvješćivanje u biti svih ljudi, da se vidi da oni, iako su različiti, da imaju iste potrebe kao i sva druga djeca i na neki način postajemo vidljivi jer sve više ima djece s Downovim sindromom, tako da mislim da je ovo hvale vrijedno da se vidi ipak u našoj udruzi, svi smo različiti, ali podržavamo jednu drugu. Nije jednostavno, potrebe su vidljive, a u pomoć uskače udruga Moje dijete. Naša udruga stvarno jako puno radi, ja sam osobno imala preko njih i terapije i pomoćnika u nastavi, puno terapija treba, privatne terapije su jako skupe,
u državnim institucijama je malo teže, ne toliko doći na red koliko dobiti potrebit broj terapija. Tako da udruga nam tu stvarno puno pomaže, mi imamo recimo dosta i didaktičkih igračaka koje roditelji mogu posuditi pa vratiti jer su one izuzetno skupe. Znači ovaj rad nekako, ja kao roditelj sam član 2008. mogu reći da mi je dosta pomoglo, pogotovo razmjena informacija s drugim roditeljima. Još se uvijek uočava, složili bi se prisutni, manjak informacija. Jako malo, meni je internet bio na početku, ali ja sam imala izuzetnu sreću što jedna moja poznanica prije mene rodila dijete s Downom, ali tu se može dogoditi jedna zamka jer svi su oni različiti. Tako da roditelji su mi nekako bili najveći izvor informacija. Doktor Google jako zna uplašiti čovjeka. Kako se pripremiti za odgoj djeteta s Downovim sindromom? Kako pobijediti prvotni šok, zna mlada majka Ivana. Prije godinu dana smo točno saznali pri rođenju da Ante ima sindrom Down. U trudnoći nismo znali ništa, tako da je to sve skupa za nas bio baš jako velik šok. Najviše zbog toga što je on imao usto i srčanu grešku i hitno je morao biti prevezen u Zagreb, u bolnicu na Rebru i operiran. Imao je za sada dvije operacije srca. Sad smo to uspjeli riješiti, ali prvih njegovih 6 mjeseci života smo, nažalost, proveli u bolnici. I ova životna priča govori, nužne informacije, nažalost, nisu na dohvat ruke. Mislim da je najveći problem prvenstveno naše neznanje i općenito neznanje ljudi i mala informiranost o sindromu, tako da je zapravo to bilo ono čega smo se najviše prepali. Sve pohvale idu vrijednoj udruzi Moje dijete, koja ima podršku grada Solina. Iznimno veseli što evo danas na neki način okupljeni smo svi zajedno ovdje i štićenici iz našeg doma koje se brinu u časne i djeca s Downovim sindromom, iz djeca iz dječjeg vrtića, tako da zapravo na najbolji mogući način primjerom pokazuju i ta djeca. A pokazuje da su unatoč preprekama jednaki i posebni. Upravo zbog toga što su oni malo drugačiji, oni su posebni. Naravno, sve to ne bi bilo moguće bez jednog iznimno kvalitetnog rada, truda koji ulaže udruga Moje dijete iz Solina, upravo brinući o djeci sa posebnim potrebama, odnosno djeci s Downovim sindromom, i zapravo ona je sasvim sigurno jedna od najboljih, najkvalitetnijih udruga. Traži se razumijevanje, ali i podrška, velika potpora. Tako se ostvaruje i normalna svakodnevnica. Osjećam se puno ugodnije jer sam član udruge 13 godina u udruzi Moje dijete u Solinu. Tamo sam najviše jer to provodim svoje slobodno vrijeme. Idem na kreativne, na likovne radionice, idem na sve aktivnosti koje mi udruga pruža. Idem na fizikalne terapije, to mi omogućava bolji rad. I radim u ličem vrtiću, Cvrčaku, centralnu kronicu, već 6 godina radim. Ovoga puta za dobru se zabavu pobrinuo Clown Bumbo. Ovo druženje postaje tradicija. U našem godišnjem planu je između ostalog i obilježavanje bitnih datuma za osobe s invaliditetom i djecu s teškoćama. Jedan od njih je i današnji dan, svjetski dan obilježavanja Downovog sindroma. Mi smo već prošle godine uz potporu grada Solina u 10. mjesec obilježili Prevan sindrom. Isto tako smo obilježili Međunarodni dan osoba s invaliditetom u prosincu, što ćemo nastaviti i ove godine. I s time naglasila da 2 travnja se obilježava svjetski dan autizma. Ostali datumi slijede, a društvo ima zadaću sjetiti se ovih lica ne samo jednom godišnje. Podružnica Solinskog dječjeg vrtića Cvrčak, koja se nalazi u Dugopolju, od prije nekoliko dana postala je bogatija za još jednog polaznika, malenog Ukrajinca, koji je sa svojom obitelji utočište pronašao u Dugopolju. Svakim danom u Hrvatsku pristiže sve veći broj izbjeglica iz Ukrajine. Brojne obitelji utočište su pronašle u našoj županiji, a Tatjana Gusarova, Ukrajinka s dugopoljskom adresom, svoj dom otvorila je za čak 17 izbjeglica. Među njima je 9 djece, kako vrtićkog, tako i školskog uzrasta.
Evo, imamo 9 djece, različite dobe od vrtića do srednje škole. Vrtić nekako smo brže riješili, evo, skupili papire i sve djeca već krenula u vrtić. Sad jedan mali i slijed od ponedjeljka planiram još 2 curice. Za školu, evo, idem zapravo u ponedjeljak kod ravnatelja dogovoriti to. Znači, on rekao da mogu početi s hrvatskava i engleskava, s tim da djeca već čekaju ići u školu i ja njih pitam kako bi vi hoćete da vas posebno uče. Oni kažu, nije, mi bi išli baš u razred, baš sa djecom i mogli bi i više predmeta. Tako ćemo vidjeti kako će to, koliko mogu razumjeti i kako će to biti. Jedan mališan od prije nekoliko dana krenuo je u solinsku podružnicu dječjeg vrtića Cvečak, a malenog su Ukrajinca primili naravno raširenih ruku. Novi dugopoljski vrtić uskoro će postati bogatiji za još nekoliko ukrajinske djece. Djeca su dječaka koji nam se integrira u našu skupinu u Dugopolju jako lijepo prihvatili. Dakle, uočavamo njegove osmijehe, dobro raspoloženje, radost, dakle da po tome sudimo da se dobro prilagodio. Tek je krenuo, međutim, jako to dobro izgleda. Napravit ćemo sve što je u našoj moći da se naši prijatelji iz Ukrajine ovdje osjećaju dobrodošlo, istaknuo je načelnik Dugopolja Perica Bosančić. Evo, nažalost, bili smo u prilici pružiti tim našim izbjeglicama iz Ukrajine najveću dobrodošlicu koju smo mogli. Bilo bi naravno bolje da se ovo sve skupa nije desilo, no evo, općina Dugopolje će napraviti sve u svojoj moći da se ti ljudi tu osjećaju dobrodošli, da imaju sve moguće uvjete koje mi možemo osigurati, tako da u naš vrtić smo primili 3 ukrajinske djece, nekoliko djece, nisam točno siguran na broj, mislim još 3 bi trebalo krenuti u osnovnoškolski program rada, a sve skupa ih je sada tu 21 Ukrajinac, uglavnom su to majke sa djecom, naša nova kuhinja im sprema tople obroke, tako da smo pokrili taj dio posla, još im nešto pokriti režijskih troškova ljudima koji su bili toliko velikog srca da ih prime u svoje objekte. I evo, nada se da će ovo ludilo što prije prestat, da ćemo se vratiti u nekakvu normalu, a do tada napraviti sve što je u našoj moći da ti ljudi se tu osjećaju dobrodošlo, da su njihove te osnovne ljudske potrebe zadovoljene, pokušati može uključiti u tržište rada i evo, napraviti sve u svojoj moći. Evo, za razliku od ostatka Zagore, vas u Dugopolju sve više, pretpostavljam zahvaljujući ovim pronatalitetnim politikama koje vodite. Pa Dugopolju na jednom sretnoj poziciji, dio naše mjere koje smo provodili sve ove godine, program je izgradnje stambenih zona, dosta ulažemo u predškolski odgoj, krećemo prema ulaganju u osnovnoškolski odgoj, osiguravamo nova radna mjesta, imamo dodatne i povećan interes za investiranje u naše poduzetničke zone, tako da evo, Dugopolje je na zadnjem popisu naraslo za oko 300 stanovnika. Neki naši pokazatelji su bili čak i nešto veći, no evo, službeni broj je 300 stanovnika, tako da ćemo mi nastaviti sa našim programom, ali pri svemu vodeći računa da ta ekspanzija ne bude nekontrolirana, nego da se zadrže ova kvaliteta života koja je sada tu prisutna. Ja mislim da je to jedno onako smešno zaboravili. To je to i sad ćemo kuharicu. I dok ih je na području Dugopolja nešto više od 20, u Solinu ih je oko 10. Pa evo, prema podacima Crvenog križa već imamo nekakvih 10 raseljenih osoba, kako se to službeno sada kaže, iz Ukrajine. Dakle, ljudi koji su evidentirani kada su ušli u Republiku Hrvatsku. Oni koji nemaju organizirani smještaj, oni idu u prihvatne centre koji su na sjeveru Hrvatske u ovom trenutku. Jako puno je ljudi koji su se uspjeli nekako organizirati i ljudi koji su, koji su dobre volje im ustupili smještaj, tako da im ovo srca zahvaljujemo. Imat ćemo i sljedeći tjedan sastanak s tim ljudima da vidimo kako im možemo pomoći. Naravno, njima je najzanimljivije u ovom trenutku djecu smjestiti u vrtiće i škole, što je naravno nama u Solinu malo i nezgodno s obzirom da imamo jako puno i neupisane djece u vrtiće jer smo demografski najmlađi grad u Republici Hrvatskoj, ali evo, s obzirom na iskustvo iz Domovinskog rata, mislim da smo mi kao narod možda najpozvaniji
od svih pokazati u ovom trenutku empatiju prema Ukrajini, prema Ukrajincima i napraviti evo sve što je u našoj moći kako bi tim ljudima pomogli. Potrudit ćemo se da zbrinemo onoliko djece koliko budemo mogli, za kraj istaknula ravnateljica Bijuk. Poštovani gledatelji, za kraj još jednom pogledajmo pregled najzanimljivijih ovotjednih događanja. Butković obišao omiški tunel i luku, zadovoljan on, zadovoljni Omišani. Solinjani obilježili dan osoba s Downovim sindromom. Poštovani gledatelji, pratili ste još jedno izdanje emisije Sedmica. Do sljedećeg gledanja, srdačan pozdrav!